Izašao je novi kalendar za 2021. talijanskog dječjeg vrtića Rin Tin Tin iz Pule. Ovogodišnja tema – riječi. Riječima sanjamo, volimo, grlimo, maštamo, gradimo. Tako da kroz 12 mjeseci nas prate riječi i crteži naše djece. Treba reći da smo se ipak držali i 100. obljetnice rođenja Džanija Rodarija, tako da nam je nekako glavna motivacija bila njegova pjesmica, njegovi stihovi Parole. Rodarijevu pjesmu Parole otpjevao je poznati Puležan Sergio Endrigo i jedna je od najpoznatijih dječjih pjesama na talijanskom jeziku. Parole per fare parole. U vrtiću djeca sanjaju, vole, rade, grade, pjevaju, lete, razmišljaju, stvaraju, uče, smiju se. I to svakoga dana. Igra je u stvari i ono što karakterizira predškolsku dob. Kroz igru djeca uče, kroz igru se djeca druže, kroz igru djeca upoznaju i kroz igru u stvari oni žive, što je u stvari i bit učenja u tako ranoj i predškolskoj dobi. Mislim da i mi odrasli u stvari najrađe kroz igru učimo, zabavljamo se, proživljavamo, tako da igra je u stvari jako ozbiljan posao. Najdraža im je riječ džokare, igrati se. Proteklih godina smo prezentirali kalendar javnosti najčešće u zajednici Italijana, pozivali sve naše drage prijatelje, ali i djecu naravno koja su tom prigodom i pjevala i plesala i pokazala sve ono što su radili i činili. Ove godine smo napravili prezentaciju kalendara koristeći nove medije. Iskoristili smo još jednom našu himnu koja je u podlozi video spota. Himna je naravno jedna vesela koračnica koju je uglazbio naš tata Bruno Krajecar, a tekst je napisala naša mama Ana Čujić-Tanković. Valja reći da smo kalendar kao i svake godine i ove godine poklonili našim obiteljima i prijateljima. Tako da, evo, veselimo se ljepoti i razigranosti ovogodišnjeg kalendara koji će sigurno unijeti mnogo veselja u sljedeću godinu. Zbog epidemiološke situacije, ove godine kalendar predstavljen virtualno.